Koliko su doista stari vaši pneumatici? Pneumatik je proizvod koji izgleda jednostavno izvana, ali su njegovi sastavni dijelovi složeni, povezani sa sigurnošću u našim svakodnevnim životima. Potrošači često pitaju kako mogu utvrditi vijek trajanja pneumatika i na kraju završe s kontradiktornim informacijama i ostaju zbunjeni. Vrijeme je za jasne odgovore o vijeku trajanja pneumatika. Kada pneumatici počinju stariti? Pneumatici počinju stariti nakon ugradnje na kotače radi kisika pod tlakom unutar strukture pneumatika. 1 godina skladištenja odgovara 3 tjedna upotrebe. Koji čimbenici ubrzavaju starenje pneumatika? Vremenski uvjeti kao što su izloženost sunčevoj svjetlosti i priobalna klima ubrzavaju starenje. Drugi čimbenici koji utječu na starenje su uvjeti upotrebe i održavanje, premala napuhanost, loši uvjeti skladištenja. Mogu li različiti pneumatici proizvedeni u različito vrijeme imati iste performanse? Zahvaljujući tehnologijama grupacije Michelin i dosljednosti pri postupcima proizvodnje, pneumatici različitog datuma proizvodnje mogu imati iste performanse. Može li se starost pneumatika procijeniti prema oznakama na bočnim stjenkama koje se nazivaju DOT? Ne, DOT je kratica za Department of Transportation, američku državnu službu koja zapisuje informacije o datumu proizvodnje na pneumatike za njihovo lakše praćenje. DOT sadrži informacije isključivo o datumu proizvodnje pneumatika. Ne označava njihovu starost ni razinu performansi. Dakle, kada je krajnji trenutak za zamjenu pneumatika? Michelin preporučuje zamjenu pneumatika nakon 10 godina od datuma proizvodnje, čak i ako nije dosegnuta krajnja granica istrošenosti. Redovno provjeravajte pneumatike nakon 5 godina od datuma proizvodnje. I svaki mjesec provjeravajte tlak u pneumaticima. I sada znate da je starenje vaših pneumatika uglavnom posljedica više različitih čimbenika, primjerice istrošenost, održavanje i klimatski uvjeti. Da datum proizvodnje gumenog gazišta nije stvarni pokazatelj starosti i performansi pneumatika i da Michelin poduzima sve potrebne mjere kako bi vaši pneumatici imali najbolje i najdugovječnije performanse. Michelin, a better way forward.